Ekipa BHRT-a pratila izborni dan i u Srebrenici, gdje su stranke okupljene oko 2 kandidata za poziciju načelnika opštine iz probosanskog i srpskog bloka. O toku izbornog dana u Srebrenici i očekivanjima birača i kandidata detaljnije će u nastavku Maja Nikolić. Dobro večer, ovdje iz Srebrenice. Općinska izborna komisija u ovom trenutku nema točan podatak o izlaznosti do 19 sati, ali ono što smo uspjeli saznati iz političkih stranaka koje imaju svoje promatrače na biračkim mjestima, izlaznost u Srebrenici je negdje oko 45%. Na 5 biračkih mjesta je produženo glasovanje, na 4 po 15 minuta, a na jednom biračkom mjestu glasovanje traje još uvijek. Očekivanja građana su iz izbora u izbore uvijek ista, da će Srebrenica konačno se okrenuti ekonomiji, da će ovaj grad dobiti onakvu infrastrukturu kakvu i zaslužuje i da mladi iz ovog grada neće izlaziti. Danas se biralo između 2 kandidata, Hamdije Fejzića i Miloša Vučića. Hamdiju Fejzića podržava probosanski blok, dok Miloša Vučića je podržavao prosrpski blok. Na listi je bio i 3. kandidat za načelnika Srebrenice, Aleksandar Simić, ali on je tijekom dana odustao. Evo što kažu građani Srebrenice o očekivanjima i nadaju li se uopće nekim promjenama. Očekujemo što bolje. Ako Bog da, mislim da će biti bolje. Ne očekujem ništa, sve isto. Pa ne izlazim prvi put na glasanje, jer očekujemo sve najbolje. Ono o čemu se nadamo. I zašto glasamo? Zato se i nadamo da će biti promjena. Zato izlazimo na glasanje. To je to. Teško. Teško, pošto većina glasača ne živi ovdje, a svi imaju svoje neke polene koji i do sad radi ovdje, ali teško da će biti veliki napredak. Upravo tako i večeras nam zapravo Srebreničani govore kako oni sve manje imaju pravo da glasuju, a i mi smo ovdje danas primijetili velik broj automobila sa srbijanskim registarskim oznakama. Vidjeli smo ih i na biračkim mjestima, tako da evo ponovno u Srebrenici ta ista priča, kako kažu, da jako velik broj građana iz Srbije je došao glasovati u ovom gradu. Zbog toga je i Regionalna akademija za razvoj demokracije iz Novog Sada osudila glasovanje građana Srbije ovdje u Srebrenici. Kažu da to doprinosi sve većem riziku za stabilnost, da se takva jedna situacija koja je već se dogodila u Crnoj Gori i Srbiji sada preljeva i na Bosnu i Hercegovinu i da to narušava i onako krhku demokraciju na Zapadnom Balkanu. Mi smo danas pokušali doći do kandidata za načelnika Miloša Vučića, međutim on nam je rekao da nema vremena. Kandidat probosanskog bloka Hamdija Fejzić je rado stao pred našu kameru i predlažem da poslušamo što je rekao, što očekuje u narednom razdoblju za Srebrenicu. CIK i njegovi zakoni i propisi koji donose uglavnom čine sve da otežaju nama da ovdje imamo broj glasača koji bi mogli da izglasaju Bošnjaka za načelnika. Nažalost, meni je bilo drago da dođe neko vrijeme kada bi Bošnjaci i Srbi mogli da glasaju i da to ne gledaju iz koje koncesione grupe, iz kog naroda on dolazi, da izglasaju onoga koji je najbolji za ovu opštinu. Mi ostajemo i dalje na ovom mjestu, pratimo prve rezultate izbora za Srebrenicu i naravno sve detalje donosimo u našem specijalnom programu.